Priča o kruhu. Kako je mekan kruh u dječjim rukama. Topao kako. To je jedino mjesto gdje prestaje starenje. U dječjim rukama. Kako je malen kruh. Gledaj, ali narastamo, narastamo. Dovoljno veliki za nahraniti svijet. Evo nas u još jednoj emisiji Zlatnog Zdenca. Tema nije spašavanje svijeta, jer nadam se da ste već do sada pravilno zaključili da ja i ne mislim da mi možemo spasiti svijet, odnosno da sam vrlo sklona ideji da svatko od nas treba spasiti sebe. Ako spasimo sebe, spasili smo svijet. Odnosno, što je svakom od nas život bolji, to je bolji svima nama. Dakle, vlastiti doprinos radosti čovječanstva, ali i odgovornosti i tako dalje i tako dalje. Tema današnje emisije Zlatnog Zdenca je aura i kako je vidjeti. To je jedna onako pomalo, neću reći, mistična ili tema koja pripada parapsihologiji ili koja pripada nečem nadnaravnom, nedokazivom i tako. Ali je činjenica koja, sviđala se nama ili ne, većina djece do 5. 6. godine vidi auru odraslih ljudi. I upravo po toj auri procjenjuje da li su ti odrasli dobri ili nisu. Kako? Zato jer se vraćamo, odnosno dolazimo na zemlju, dolazimo s tim sposobnostima, još uvijek je to treće oko otvoreno, još uvijek imamo jaku senzibilnost na energiju oko sebe. Aura je tek jedan od oblika energije, malo manje vidljiv, ali itekako vidljiv. I može se vježbom ponovno vratiti sposobnost viđenja. Ja ću večeras, odnosno u ovoj emisiji, pokušati dat ću nekoliko savjeta kako mislim da je moguće vidjeti auru i zamolit ću, makoliko to izgledalo neobično ili nadnaravno ili mistično, zamolit ću anđele da tijekom emisije pojačaju moju auru. Tako da možda netko od gledatelja uspije, baš kao što mi se često događa na radionicama, da ljudi kažu kad krenemo s vježbama, ajme vidim vam auru. Dakle, što je aura? Prvo ćemo pogledati prilog u kojem, recimo, to koliko je moguće tumačim što je aura, odnosno prenosim nekakve definicije aure, a onda ćemo dalje popričati o njoj i napraviti i dat ću vam nekoliko savjeta kako je vidjeti. Aura je fino, jasno, blistavo i raznobojno polje zračenja koje okružuje osobu ili objekt poput plašta ili aureole. Sve u svemiru jednostavno je vibracija. Svaki atom, svaki dijelić atoma, svaki elektron i svaka čestica, čak i naše misli, naša svijest, tek su vibracije. Stoga bismo i auru mogli definirati kao vibracijski odgovor neke osobe ili predmeta na okruženje. Ali ono što je najvažnije u postojanju aure jest činjenica kako ona sadrži informacije o svom predmetu ili osobi. Aura je promjenjiva. Ona koja okružuje nežive predmete poput kamenja, vode, kristala, temeljno je fiksna, ali i nju je moguće promijeniti svjesnom namjerom. Kirlijanova fotografija to dokazuje. Aura živih bića, ljudi, biljaka, životinja mijenja se s vremenom i raspoloženjem, ali i pod utjecajem okoline. Pa zašto onda želimo vidjeti svoju ili nečiju drugu auru? Vjerojatno zato što tako dobivamo priliku dijagnosticirati bilo kakvu moguću bolest tijela puno prije nego se zaista pojave njezini fizički simptomi. Uz to, svjesno kontrolirajući svoju auru, možemo se iscijeliti. No najvažnije mi se čini ono što viđenje i čitanje nečije aure može učiniti ljudskoj svijesti i spiritualnom razvoju, da ne govorimo o spoznaju očuvanja prirode prema kojoj se tako loše odnosimo. Jer kad bismo, na primjer, mogli vidjeti aure nekih političkih vođa ili društvenih i financijskih moćnika, nikada im više ne bismo pomogli, ni glasom, ni pasivnošću, dosegnuti takvu moć. Da, svatko ima auru, ali aura većine ljudi na zemlji je slaba, što je izravna posljedica njihovog materijalnog stava o životu i potiskivanja osjećaja. Kad potiskujemo svoju narav, potiskujemo i svoju auru. Uz to, kada bi i drugi ljudi mogli pročitati našu auru, pazili bismo što mislimo, a tako bismo proširili svoju svijest i u konačnici popravili svoju auru. Dakle,
Viđenje aure, nečije aure, prije svega najjednostavnije viđenje aure je kao izmaglice. Znači, nekakve bijeličaste, prozračne, providne ili ne znam kako bi to rekla, prozirne energije. Vrlo često ju je lakše vidjeti recimo između prstiju, oko ruku, ako se zagledate, ali ne da gledate u prste, nego gledate između njih. Ono što je inače važno naučiti gledati, naučiti ili vježbati gledanje, to je gledanje perifernim vidom. Periferni vid je vid s lijeve i desne strane očiju, znači nekih otprilike 45 stupnjeva. Tu se pojavljuju i različite dimenzije ili ono što obično opisujem, stojite, ne znam, u kuhinji, mislite neke banalne misli, perete suđe, gledate kroz prozor i odjedanput vam se učini da je netko prošao. Tu negdje je netko prošao. E sad, ja bih se usudila reći da vam se nije učinilo, nego da je netko zaista prošao. Dakle, vidjeli ste nekakvu, recimo to, konturu ili energetski nekakav lik. Nešto je prošlo pored vas, probilo je tu dimenziju i vi ste uspjeli uhvatiti taj lik perifernim vidom. Viđenje aure je vesela stvar jer otkriva i vrlo korisna, jer otkriva puno informacija o čovjeku čiju auru gledamo. Razlikujemo naravno aure živih i neživih bića, recimo poznata je Kirlianova fotografija, Rusi odavno eksperimentiraju sa fotografijama aure, od biljaka do životinja, do ljudi naravno, ali isto tako svi neživi predmeti imaju svoju auru, samo je njihova aura puno statičnija i fiksna na neki način. Znači, ne mijenja se tako brzo kao što se mijenja, na primjer, ljudska pod utjecajem emocija ili drugih informacija koje možete pročitati ili naći u nečijoj auri. Dakle, prije svega iz aure možemo iščitati raspoloženje neke osobe. I zaboravite onu priču da je aura, ne znam, nekog vrlo produhovljenog bića ljubičasta. Može biti naravno ljubičasta, ali ne mora biti trajno ljubičasta, jer onog trenutka kad se promijeni emocija ili kad se pojavi neka emocija poput ljutnje ili poput straha, mijenja se i boja u auri. Najlakše bi bilo reći da je aura stalno kretanje energije. Dakle, u auri imamo stalnu izmjenu boja. Imamo više boja. Ono što mi se čini važnijim je da je aura čista, da je blistava, da nema tamnih mrlja, da nema nepravilnosti, da je ravnomjerno raspoređena oko tijela. Dakle, da je to energetsko tijelo aure u stvari ravnomjerno raspoređeno oko tijela osobe o čijoj se auri radi. Zašto je dobro vidjeti nekome auru? Pa prije svega, ne samo drugima, nego i sebi. Sebi u ogledalo, to vam savjetujem najprije da tako vježbate, da tako pokušavate doznat, odnosno naučit gledat i čitat auru. Pa zato što dobijete prvo informacije, rekla sam, o emocijama druge osobe, o stanju, odnosno vrlo lako iščitate nečije loše, ružne misli prema vama ili nečije dobre namjere prema vama i prema ostatku oko vas. Drugo, zato što se puno prije pojavljivanja fizičkih simptoma neke bolesti, ta bolest najavljuje promjenama u auri. Upravo tako, nekakvim nečistim mrljama, gubitkom sjaja, blistavosti, tamnijim bojama, ne samo tamnijim, nego prljavijim bojama. Dakle, mogli bismo govoriti da je aura zdravog čovjeka čista aura. Aura bolesnog čovjeka ima neke prljavštine u sebi. Znači, da je bolest uvijek povezana s nekakvom prljavštinom u našem životu. Dakle, s nekakvim ružnim mislima, prije svega strahovima, ali onda i krivnjom, sramom, koje kakvim težinama koje nosimo kroz život, koje akumuliramo, i one se najprije iščitavaju na energetskoj razini, ali se kasnije itekako spuštaju brzo na tijelo. Kako, rekla sam, vježbanjem perifernog vida, znači pokušavanjem,
ovako, koncentriramo se na jedno mjesto, znači nađemo neku točku koju gledamo i onda tu točku samo držimo fiksno, pola minute, minutu, a paralelno puštamo, odnosno osvješćujemo što se događa na ovim periferijama našeg vida. Kad želite iščitati auru neke osobe, možete se fokusirati, naravno predlažem da vježbate to na poznatim ljudima, odnosno na ljudima koji vam to dopuštaju, a ne da idete po cesti pa zurite u nekog nepoznatog, jer će to biti poprilično nezgodna, moglo bi imati nezgodne posljedice. Jo? Dakle, obično se gleda ili vrh nosa ili mjesto u sredini čela, odnosno treće oko. Fokusirate se znači na treće oko. Evo, predlažem vam vježbu da to napravite sada sa mnom. A onda kasnije, kad završi emisija, stanete pred ogledalo pa ponovite sami sa sobom, jer je puno važnije i puno dragocjenije da vidite svoju auru nego moju. Ali naravno, nemam protiv, evo, da poslužim za vježbu. Znači, fokusirate se na točku ili na vrh moga nosa ili na treće oko, šta vam je draže, gdje vam je jednostavnije. Pola minute, minutu gledajte to mjesto i polako eliminirajte sve drugo osim svjetlosti koja se pojavljuje tu negdje oko mene. Vidjet ćete, najlakše i najbrže, kažem, nekakvu izmaglicu, prozračnu, prozirnu, ja se nadam i dovoljno čistu. Ali ono što je važno, to je da vjerujete da to možete. To je samo jedna od sposobnosti koje smo potisnuli, koje smo zaboravili. Mi puno toga zaboravljamo. Mi smo puno moćnija bića, puno sposobnija, puno jača, puno opskrbljenija razno raznim alatima pri dolasku na ovaj planet, ali nekako sve to potisnemo, zaboravimo i onda se koprcamo u strahovima, zaustavljamo taj svoj život bojeći se ići dalje, bojeći se novog nepoznatog i promjena o kojima sam pričala. Da biste vidjeli auru, odnosno da biste došli do trenutka kad tu auru zaista počinjete prepoznavati, pogotovo bojama, vježbajte koncentraciju na neku točku. Mi inače, mislim da moderno, suvremeno društvo pati upravo od nedostatka koncentracije, od nedostatka fokusiranosti na nešto. Ljudi su rastrgani s gomilom površnih interesa, nikako da se usredotoče na jednu stvar, da završe. Govorim iz iskustva, naravno ne mislim da sam tu nešto puno bolja, ali sam intuitivno prije puno godina, sjećam se na jednoj od prvih kredenci koje sam imala u svom životu samostalnom, napisala rečenicu koju još uvijek itekako poštujem i kojoj dopuštam voditi me kroz život, a ona glasi: problemi jedan po jedan molim. Dakle, kad se radi o problemima, fokusirajte se na jedan po jedan, dovršavajte. Kad se radi o projektima koje radite, fokusirajte se. Kad se radi o viđenju aure, fokusirajte se, vježbajte koncentraciju na jedno mjesto. Tokom dana nekoliko puta zaustavite pogled na jednoj točci. Bilo bi zgodno da je ona tamnija na ostatku svjetlije podloge, ali naravno, najbitnije je vježbati. Najgore je ne raditi ništa, očekivati rezultate i onda se razočaravati. To mi često radimo. Postoje još različiti načini vježbanja, ali recimo možete staviti osobu ili prijatelja, ako pristane da vježbate na njemu, na neku svjetliju podlogu. Znači da mu je pozadina iza leđa svjetlija podloga i da se fokusirate da osoba bude poprilično mirna dok vi fokusom pažnje na vrh nosa ili na treće oko iščitavate tim perifernim vidom svjetlucanje uokolo.
Ja ću ovdje napraviti još nešto s obzirom da inače baveći se i iscjeljivanjima i radeći s energijama, znam da je možda ljudima lakše vidjeti energiju između mojih prstiju, pa ću pokušati još jedan put, nadam se da se to vidi. Evo ovako, recimo, na ovoj svjetljoj podlozi haljine možda se vidi ta energija između prstiju, ali kako ćete je bolje osvijestiti? Fokusirajte se na jedan prst i onda perifernim vidom iščitavajte prostor između njega i sljedećeg prsta. Kažem, ja ću zamoliti, to je moja uzdanica, ja ću zamoliti anđela da pojačavaju moju auru, odnosno da pojačavaju moju energiju dok traje emisija. Inače, dragi gledatelji, imam prekrasnih komentara, emisija, ne komentara u smislu hvaljenja, nego komentara u smislu da ljudi uspiju vidjeti neke stvari koje inače nisu očekivali i nadali se da bi uopće vidjeli. Kažu, dok ide emisija, njima ne znam nešto svjetluca, njima se nešto događa i tako. A da ne kažem da mnogi zaspu uz emisiju, što polako počinjem shvaćati kao kompliment, iako sam u početku znala razmišljati šta je to, zašto ja uspavljujem ljude. Nadam se da vas večeras ne uspavljujem. Dakle, probajte, vježbajte, igrajte se, shvatite to. Jednom sam bila u jednoj osnovnoj školi, predstavljala sam na literarnoj grupi, to je jedno prekrasno iskustvo, jednu od triju dječjih knjiga koje sam do sada napisala i objavila. I na kraju smo završili u grupi pričajući o auri. Ja mislim više od polovice djevojčica i dječaka je uspjelo vidjeti auru, odnosno to energetsko tijelo, odnosno svjetlucanje. I bilo ih je prekrasno slušati kako su uzvikivali, vidim, pogledaj ovdje, pogledaj ondje. Dakle, djeca su, bez obzira što i kad prođu 5-6 godina, djeca su otvorenija, pogotovo ovi novi klinci koji dolaze mudriji, vjerojatno, nego mnogi od nas starijih. Nego što smo mi, mnogi od nas starijih, uspjeli postići, uopće doći, dosegnuti tu razinu mudrosti, oni se s njom rađaju i dolaze. A zašto dolaze sada, to vam je svima jasno. Živimo u tom nekom kritičnom trenutku planeta, kritičnom trenutku razvoja svijesti i to je to. Zamislite, kad sam već kod svijesti, kako bi divno izgledao ovaj planet i njegovo stanovništvo kad bi svi ljudi mogli vidjeti auru. Prvo, prestali bismo lagati jedne drugima jer bismo znali šta misle i kako se osjećaju oni pored nas. Drugo, unošenjem više svjetlosti i više čistih boja u svoju auru podigli bi svijest. Zato mislim da je to osnovni razlog zašto sam ovu temu aure i uključila u emisiju Zlatnog zenca. Zato što viđajući tuđe aure počinjemo dobivati svijest o trenutnom stanju. Dakle, vrlo opipljivu svijest iz prve ruke. Koliko god to u osobnom životu bilo ponekad otežavajuće kad vam laže netko ili kad osjećate da je loše, energetski loše, kad to vidite, kad iščitavate iz aure druge osobe, zamislite koliko bi bio svijet bolji kad bismo jedni drugima vidjeli auru, dakle kad bismo vidjeli puno, kad bismo znali puno više jedni od drugima, uskraćujući time mogućnost onim lošijima od nas da manipuliraju, da lažu, da varaju i tako dalje. Da ne govorim, kad već spominjem auru, možda nije pravi trenutak, ali eto, kad bismo vidjeli aure nekih političkih vođa ili nekakvih milijardera koji iz pozadine upravljaju politikom, jer u pozadini svake politike su uglavnom banke, izgleda, ili bankari, dakle novac. Kad bismo vidjeli aure onih koje zaokružujemo na listićima, mnogi od njih, vjerujte mi, ne bi prošli nikakve pragove izborne, jer bi ljudi svjesno odbijali dati svoj glas ili dati svoju podršku onome koji ima prljavštine u auri, koji ima tamne boje, tamne mrlje i ko u stvari zaista
već na prvu loptu vidite skriva prave motive ulaska, ne znam, ili u politiku, ili u neki biznis, ili nagovaranje na nešto i slično. Dakle, otvorenost, baš kao čitanje aure, baš kao telepatska komunikacija, pročistila bi ovaj svijet, odnosno pomogla bi nam proširiti vlastitu svijest i na jedan prekrasan način natjerala bi one kojima je moć jedini motiv u životu da shvate kako je najvažnija moć moć nad vlastitim životom, a ne moć nad drugima ili manipulacija drugima. U priči o auri još bih možda trebala dotaknut boje. Da ponovim samo da je najvažnije da je aura čista. Znači, kakve god boje bile u njoj, bitno je da su čiste. Što manje uprljane, što manje mrljave ili ne znam, nešto slično. Ljubičasto obično povezujemo sa spiritualnošću, duhovnošću, jel? Plavu s nekakvom ravnotežom, umirivanjem. Plavu ja preko informacija s anđelima povezujem i sa iscijeliteljskim sposobnostima ili sa stanjem trenutnim osobe koja je recimo na nekim tretmanima ili slično. Tirkizna boja u auri je prekrasna boja, ona govori ili otkriva visoku energetsku razinu osobe. Ljudi koji imaju tirkizne boje u auri, oni znaju, odnosno oni vrlo pozitivno utječu na svoju okolinu. Zelena je boja prirodnog iscijelitelja, ali samo zato što je to boja ljubavi, jer ljubav je u stvari uvijek iscjeljivanje. Žuta je povezana s mentalom, dakle radi se o osobi koja dosta misli, ali isto tako radi se i o radosti. Žuta je boja radosti, žuta je boja kretanja, žuta je boja slobode, oslobađanja vitalnosti i slično. Naranđasta je inspirirajuća, znak zdrave moći. Crvena je, nažalost, nije uvijek boja ljubavi i boja strasti. Crvena može biti boja ljutnje u auri. Crvena može biti čak i boja materialističkih težnji. Jako je usmjerena na fizičko i na materijalno. Ružičasta, pogotovo čista ružičasta, govori o unutarnjoj ravnoteži neke osobe, o visokoj razini svijesti, odnosno o osobi koja ima čak i neku određenu dozu bezuvjetne ljubavi u sebi, što je izuzetno važno, jer većina ljudi naravno još uvijek to ne može dosegnuti. Kad imate nekakvu boju koja je malo onako zadimljena ili mrljava, kažem, pogotovo ako vuče na smeđu, onda otkriva neke od znakova ili tamno sivu znakova da je osoba sklona manipulaciji i dominiranju nad drugim ljudima. Na kraju, samo da ponovim, ono što je važno, važno je da je aura kompaktna, znači da je jednako raširena oko tijela. Ne ovdje šira, tamo kraća ili uža i tako dalje. Ja obično auru opisujem kao tijesto, znači veća aura ne znači snažniju auru. Veća aura može značiti tanje tijesto, tanju auru. Završit ću priču, znači najvažnije je da je kompaktna, da nema nekih izbočina i tako, da nema proboja, ali ono što sam naučila s anđelima, mislim da je daleko najvažnije za ovu priču o auri. Dakle, čuvaju te tvoje tople i čiste misli. Čuvaju te tvoje misli. Čuvaju te auru. Aura se može probiti iznutra. Ako ti iznutra svojim negativnim mislima, lošim namjerama prema drugim bićima, ako to ne radiš, ako nemaš nikakve loše namjere, ako nemaš zločesto ponašanje prema drugima, ako imaš mir, radost, ljubav prema svemu što te okružuje, uključujući i sebe, onda imaš čistu i cjelovitu auru.
i onda se ne moraš bojati ničega i nikoga da će narušiti tu čistoću, tu kompaktnost i tu ravnotežu koja se nalazi u tom tvom energetskom obliku koji te okružuje, odnosno energetskom tijelu. Voljela bih da sutra pred ogledalom ili večeras na isti način potražite svoju auru. Dakle, zagledate se u jednu od ove dvije spomenute točke i onda perifernim vidom potražite to svjetlucanje oko glave, oko tijela, ramena. I to je to. I razveselite se znajući da se svaka aura gradi izunutra. Da dolazimo do one najvažnije lekcije koju provlačim kroz sve emisije Zlatnog Zdenca. Mi smo gazde svog života. Uglavnom, mi smo ti koji stvaraju svoj život, situacije, privlačimo različite situacije. I to je ono protiv čega se uglavnom ne bi smjeli žaliti, nego bi trebali svjesno kreirati ono što želimo, odnosno puštati, otvarati vrata svog života onome što vrijedi, što nas veseli, što nas čini sretnima, jer tako popravljamo ovaj svijet. Želim vam da ga što više popravljate zajedno sa mnom. Hvala na pažnji, doviđenja.